Živi mostovi, emisija religijske kulture. Četvrtkom na Mostarskoj panorami. Sa vama je urednik i voditelj, magistar Zoran Zekić. Dobar vam dan, poštovane slušateljice i slušatelji. Slušate 43. emisiju iz religijske kulture na Mostarskoj panorami na 88.1. Evo, s vama je urednik i voditelj Zoran Zekić, a kolega majstor tona Ivan Raguš. U prvom dijelu promislit ćemo malo i popričati evo, o kršćanskoj nadi u budućnost. Svi nešto očekujemo i nečemu se nadamo. Netko ima strah od nezaposlenosti i siromaštva, netko od bolesti i sigurnosti za vlastiti život, netko treći hoće li upisati željeni studij na fakultetu. Svi nešto očekujemo od budućnosti. Imamo nadu u bolju budućnost i ona nam pomaže u teškoćama sadašnjosti. Neki će reći da nada umire zadnja i kad umre nada, umre i sam čovjek. Različita su očekivanja budućnosti, od onih možda nekad utopijskih, znanstveno-fantastičnih, apokaliptičnih, do znanstvenih, ateističkih ili do religioznih očekivanja. Neki šire utopiju ili u iluziju kroz pesimizam i mračne prognoze. Prva, evo, poznata utopija je Platonova država u kojoj on opisuje idealnu sliku sretnog društva u zamišljenoj budućoj državi. Thomas More u svom romanu isto o utopiji također opisuje buduću državu bez privatnog vlasništva, bez bogatih i siromašnih. Smisao života ljudi nalaze u njegovanju kulture, promičujući glazbu, jezik, dok u, evo, u hramovima bi trebalo biti vjere i tolerancije. Osim tih, evo, optimističnih promišljanja, postoje i pesimistične utopije poput, evo, Orwellove životinske farmi. Riječ utopija dolazi od grčke riječi, a znači mjesto kojeg nigdje nema, što znači ono što je još neostvareno, ali je zamišljeno. Za razliku od tako idealnog društvenog poretka, imamo i apokaliptična očekivanja budućnosti koji se temelje na biblijskim tekstovima. Apokaliptika je, evo, književna vrsta koja nastoji pomoći i uz pomoć metafora i slika, mitološkim nekim jezikom, dati odgovore na temeljna ljudska pitanja o smislu života i budućnosti čovječanstva. Dolazi, evo, od grčke riječi apokalipsis, što znači objava ili otkrivenje. U sklopu teologije postoji dio eskatologije koja govori o čovjekovoj apsolutnoj budućnosti i posljednjim stvarima. Čovjek živi u vremenu, a u vremenu se stalno mijenja lice cijeloga svijeta. Vrijeme čini naše postojanje stvarnim na zemlji i u svemiru, nažalost, i privremenim. Sa protokom vremena stvari se troše i živa bića stari. Vrijeme i prostor usko su povezani i moramo ih prihvatiti. Možemo uvesti i Einsteinovu teoriju relativnosti, ali vrijeme i prostor u svom kratkom životu možemo jedino prihvatiti, a uzalud mu se suprotstavljati. Jedan mudar čovjek reče, vrijeme je dobar liječnik, ali loš kozmetičar. Razlikujemo, evo, onako mehaničko vrijeme koje se sastoji od slijeda trenutaka i mjeri se satom, ali postoji i doživljeno vrijeme koje se tiče našeg života. Iskusili smo da nam neki trenuci ne traju jednako. Kad nam je teško, sekunde su nam kao sati ili dani, a kad nam je ugodno i lijepo, sati prolete u trenutku. Tu je i ono pitanje, teško razumljivo, što je to u konačnici vječnost i što znači beskonačnost? Pitanje je kako da mi koji smo, evo, vremeniti prolaznici, kako da si zorno dočaramo tu vječnost i beskonačnost? Vrijeme za nas ima neprocjenjivu vrijednost i nije čovjekovo vlasništvo. Gubljenje vremena je veliki grijeh. Vrijeme nam je darovano od Boga kao najskuplji biser i povezano je sa samim spasenjem. Vječnost u prvom smislu i pravom smislu riječi znači dokinuće vremena, a upravo se mi kršćani nadamo i vjerujemo životu vječnome. Mi smo, evo, hodočasnici u ovom životu, u prolaznom vremenu i prostoru prema vječnosti.
a vječnost je Božji dar i plod je milosti našeg odnosa prema Bogu i vječnosti. Čovjekovo spasenje događa se u vremenu, a dovršava u vječnosti. Nakon evo promišljanja o budućnosti, idemo malo i na sadašnjost. Naime, početkom evo srpnja ove godine mostarsko-duvanski biskup i apostolski upravitelj trebinjsko-mrkanski monsignor Petar Palić donio je odluku o novim pastoralnim službama svećenika. Don Ivan Bebek, evo, razriješen je službe župnika župe u Prisoju i omogućeno mu je ovo bolovanje i liječenje. Don Antonio Krešić je razriješen službe župnog vikara u župi Svetog Mateja apostola i evanđeliste u Mostaru, jel, na Bijelom Brijegu, i imenovan je upraviteljem župe Uznesenja Blažene Djevice Marije u Prisoju. Don Pero Marić, evo, razriješen je službe u Pologu i preuzma novu službu u Mostarskom Gradacu. Don Blaž Ivanda razriješen je na osobni evo zahtjev službe župnika Svetog Ante Padovanskog u Grabovici i ide u mirovinu. Don Ivan Anđelić, evo, razriješen je isto službe u Dračevu i svoga i imao je još službu biskupijskog povjerenika za pastorar ministranata, imenovan evo župnikom Uznesenje Blažene Djevice Marije u Prisoju. Don Branimir Bevanda razriješen je službe župnog vikara u katedralnoj župi Marije Majke Crkve u Mostaru i službe biskupijskog povjerenika za pastoral mladih, imenovan je župnikom župe Svetog Toma i apostola u Mostaru na Bijelom Brijegu. Nadalje, evo, imamo i Don Ivan Bijakšić je razriješen župe u Ravnom i sad je dobio novu župu u Svetog Mihovila Arkanđela u Prenju. Don Antonio Krešić, evo, drugi razriješen je isto službe u Prisoju, ide na novu župu u Ravnom i Trebinju. Don Miljenko Krešić imenovan je župnikom župe rođenja Blažene Djevice Marije u Pologu i upraviteljem župe Presvetoga imena Isovog u Mostarskom Gradcu, kao i ravnatelj izdavačke kuće Crkva na kamenu i glavnim urednikom mjesečnika Crkva na kamenu. Don Ivan Marčić, evo, imenovan je za župnika u Blagaj Buna. Don Damir Pažin sa Bijelog Brijega je imenovan na novu župu Svetog Ante Padovanskog u Grabovici. Don Vinko Puljić, evo, razriješen je isto u Goricama, Strugama. Tomislav Rajić isto u Domanovićima, ide na novu župu u Struge. Don Ivan Turudić, evo, razriješen je VD ravnatelja izdavačke kuće Crkva na kamenu i glavnog urednika mjesečnika Crkva na kamenu. Don Mile Vidić, evo, župnik župe Svetog Mihovila Arkanđela u Prenju, imenovan je sad u župu Svetog Josipa Radnika u Domanovićima. Don Nikša Pavlović, evo, razriješen isto u svojoj župi, ide na novu župu Svetog Mateja u Mostar, odnosno Mostar Rudnik Orlac. Don Zvonimir Rezo razriješen je službe župnog vikara u župi Svetog Ivana Apostola Evanđeliste u Mostaru, gdje je bio i upućen na studij biblijske teologije u Rim. I još malo, evo, Don Luka Cvitanović, mladomisnik, imenovan je, jeli, u župu u Gradini. Don Gabriel Pavlović, isto mladomisnik, evo, pomoće u katedrali i bit će povjerenik za pastoral mladih. Don Mate Puljić, mladomisnik, evo, imenovan je za župnim vikarom u župi Svetog Ivana Apostola i Evanđeliste u Mostaru u centru 2 i još će obnašati, jeli, i biskupijski će biti povjerenik za pastoral ministranata. Don Antonio Zirdu, mladomisnik isto, evo, nastavlja svoju službu, bit će, jeli, nadalje biskupov tajnik i vicekancelar biskupijskog ordinarijata. Don Petru Filipoviću dana je na osobni zahtjev eskadricija iz Mostarske biskupije, a još, evo, na prijedlog i Hercegovačke i Franjevačke provincije bile su neke promjene, evo, fra Stanko Ćosić razriješen je, evo, župe Svetog Petra i Pavla u Mostaru i odlazi u župu
Dalje, fra Andrija Majić isto je razriješen župe Svetog Ante Padovanskog na Humcu i dolazi u Mostar na mjesto jer u Svetog Petra i Pavla. Fra Vinko Bačak, evo mladomisnik, imenovan isto u ovaj, župu Svetog Ante na Humcu. I još evo, fra Željko Tomić, isto mladomisnik, ide na župu u Široki Brijeg i fra Ante Vukoja, također mladomisnik, ide na župu Svetog Ante Padovanskog na Humac u Ljubuški, evo donosi crkva na kamenu i biskupijski ordinarijat ove promjene, pa evo svima im bilo sretno i da lagano prihvate nove svoje dužnosti i vjerujem da će revno raditi na, evo, u vinogradu gospodnjim. Malo ćemo radijski prošetati evo i do Banja Luke. Naime, u zgradi biskupijskog ordinarijata u Banja Luci održano je 90. redovito zasjedanje biskupske konferencije Bosne i Hercegovine pod predsjedavanjem metropolita i apostolskog upravitelja vojnog ordinarija monsignora Tome Vukšića, inače i predsjednika biskupske konferencije. Sudjelovali su svi članovi biskupske konferencije i dvojica biskupa u miru. U ime Hrvatske biskupske konferencije sudjelovao je požeški biskup monsignor Ivo Martinović, kojemu su biskupi ovom prigodom čestitali na povjerenju koju mu je crkva iskazala, te zamolili da prenese zahvalnost svim članovima Hrvatske biskupske konferencije i za njihovu i duhovnu pomoć i solidarnost sa crkvom i svim ljudima u Bosni i Hercegovini. Na zasjedanju je sudjelovao i potpredsjednik Slovenske biskupske konferencije monsignor Petar Štumpf, biskup iz Murske Sobote, kojega su članovi isto biskupske konferencije zamolili da i Slovenskoj biskupskoj konferenciji prenese njihove zahvalnosti za molitvu i solidarnost iz tog dijela crkve. Na početku zasjedanja sa biskupom se susreo i apostolski nunci u BiH nadbiskup Francis Asis Kulkikat, koji je zahvalio monsignoru i Marku Semrenu, čiju je ostavku na službu pomoćnik biskupa Banjalučkog prihvatio Sveti Otac, za njegovu predanost i zalaganje u raznim pastoralnim aktivnostima Banjalučke biskupije i raznim službama koje je obnašao u biskupskoj konferenciji naše zemlje. Posjećajući na duhovnost biskupa Marka, posebno na planu Franjevačke baštine, izrazio nadu da će monsignor Semren i u buduće davati svoj doprinos crkvi u Bosni i Hercegovini. Biskupi su izabrali svećenika Vrbosanske nadbiskupije veličasnog Bojana Ilešića za novog generalnog tajnika Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine i glavnog urednika Katoličke tiskovne agencije na petogodišnji mandat, a službu će preuzeti početkom rujna ove godine. Srdačno su se zahvalili monsignori Ivi Tomaševiću za vjerno obavljanje službe generalnog tajnika kroz proteklih 20 godina i želim mu svi Božji blagoslov u njegovoj crkvenoj službi i svećeničkom i budućem radu i životu. Biskupi pozivaju sve svećenike, a posebno one koji djeluju u pastoralu i sve njihove suradnike i suradnice, da na obiteljski dan u Bosni i Hercegovini, koji će se održati sada u nedjelju 28. srpnja, u svojim zajednicama, u svim biskupijama u BiH, na osobit način u središte stavije obitelj pod geslom obitelj u susret jubileju 2025. Također potiču sve župljane Kupresa i župa Bugojanskog, Duvanjskog i Livanjskog dekanata, ali i šire, da u spomenutu nedjelju dođu u crkvu Svete obitelji na Kupres, na euharistijsko slavlje u 11 sati, kao i dan ranije na misu u Očnicu u 19 sati. Pozivaju sve bračne parove koji obilježavaju 25., 50. ili 60. obljetnicu i bračnog zajedništva da se u svojim župama prijave za sudjelovanje na euharistijskom slavlju na Kupresu, znači u nedjelju 28. srpnja. Ujedno zahvaljuju i svima medijima koji su svojim programom i promiču obiteljsko zajedništvo, kao i ovo mjesto gdje će nanovo rasti vjera i ljubav.
Biskupi su evo upoznati sa pripremama za obilježavanje 1100. obljetnice nacionalnih splitskih crkvenih sabora u vrijeme hrvatskog kralja Tomislava na razini Hrvatske biskupske konferencije i biskupske konferencije BiH, te dali evo potrebne smjernice na blagdan evo svetoga i Bonaventure, nebeskog zaštitnika Banjalučke biskupije i katedrali. Biskupi su slavili eharistijsku ili svetu misu u Banjalučkoj prvostolnici, koju je predvodio i prigodno propovjedao upravo mostarski biskup monsignor Petar Palić. A u nastavku evo možemo kratko poslušati i biskupa u miru Franju Komaricu i trenutačnog banjalučkog biskupa Željka Majića, što su kazali evo kao domaćini ovoga 90. zasjedanja biskupske konferencije Bosne i Hercegovine. Poštovani dragi predsjedniče ove biskupske konferencije, nadbiskupe Tomo, poštovani dragi članovi ove biskupske konferencije, vaša ekscelencija, apostolske nuncije, poštovani predstavnici drugih biskupskih konferencija, dragi generalni tajniče ove biskupske konferencije, dobrotom i ljubavnom molbom vas, dragi predsjedavajući, monsignore Tomo, imam mogućnost kratko vam se obratiti na početku ovogodišnjeg redovnog zasjedanja naše biskupske konferencije u središtu Banjalučke biskupije. Kao donedavni banjalučki biskup imao sam mogućnost i čast svake godine više od 4 stoljeća kao domaćin, a više godina i kao predsjednik upućujući dobrodošlice i pozdrave svim sudionicima redovitog ljetnog zasjedanja Banjalučke biskupske konferencije u ovom gradu. Također u više navrata sam u istom mjestu mogao pozdraviti članove i naše i susjedne Hrvatske biskupske konferencije na našem godišnjem redovitom zasjedanju. Providnost Božja je uredila da se nakon nedavnog moga odlaska u mirovinu upravo u središtu ove biskupije drži ovo redovito zasjedanje. Upućujem vam svima iskrene želje, vraćanje mojom molitvom za plodan i uspješan rad i ovog zasjedanja za dobrobit povjerenih vam Kristovih vjernika na području naše zemlje, za utvršćivanje katoličke vjere i za planiranje i ostvarivanje zajedničkih pastoralnih inicijativa u suočavanju sa aktualnim problemima i izazovima. To isto vam želim i za sva vaša buduća zasjedanja, redovita i izvanredna. Gospodin obilno blagoslovio vaš zajednički rad i trud. Svojim umirovljenjem završava svoje djelovanje u ovdašnjoj našoj biskupskoj konferenciji i posljednji njezini član od one prve garniture njezinih članova. Zahvalno mislim na protekli zajednički rad svih članova konferencija u ratnim i vremenima i izazovnim poratnim godinama. Iako su naša 3, odnosno 4 biskupska sjedišta po mnogo čemu različita, uvijek smo nastojali naći zajednički konsenzus glede zajedničkih pastoralnih inicijativa i intra i ad extra i njihovo provođenje u praksi. Predjelovanje u biskupskoj konferenciji tijekom 38 godina aktivne biskupske službe, najprije u biskupskoj konferenciji Jugoslavije, a onda u sadašnjoj biskupskoj konferenciji Bosne i Hercegovine, bilo je prožeto istinskim trudom i nastojanjem oko ostvarivanja zajedničkog dijela i djelovanja naše domovinske crkve, te u čestom sudjelovanju u svojstvu izaslanika naše biskupske konferencije na međunarodnim i svjetskim crkvenim skupovima. Za sve zahvaljujem dobrom Bogu i sve prepuštam njegovom milosrđu. Vama od svega srca hvala za bratsku potporu, svekoliku, Bog vas blagoslovio. Dozvolite mi da u svojstvu biskupa domaćina sve vas iskreno pozdravim i zaželim ugodan boravak u Banja Luci i plodonosan rad. Stoga srdačan pozdrav i dobrodošlica vama, monsignore Francis Čulika, apostolski nuncije u Bosni i Hercegovini, tebi monsignore Tomo Vukšiću, nadbiskupe metropolite u Brbosanski i apostolski upravitelj vojnog koordinarijata, predsjedniče naše biskupske konferencije, tebi monsignore Petre Paliću, biskupe Močegumanski, apostolski upravitelj u Trebinsko-Mrganski, potpredsjedniče naše BK, vama, monsignore Aldo Cavalli, apostolski vizitatore za župu Međugorje, vama, monsignore Petre Štumpe, biskupe Muške Sobote, potpredsjedniče delegatu biskupske konferencije Slovenije, tebi, monsignore Ivan Martinoviću, Sožiški biskupu, delegate Hrvatske biskupske konferencije. Iskren pozdrav i vama, monsignore Franjo,
umirovljeni biskupe Banjoruški, kao i tebi od juče umirovljeni pomoćni biskupe Banjoruški monsignore Marko. Tebi monsignore Ivo Tomaševiću, lični pozdrav i velika zahvala za predani rad koji se uložio u pripremi ovoga zasjedanja. Prije nego što kažem koju riječ o životove mjesne crkve, želim još jednom zahvaliti svima vama koji su jučer zajedno sa nama molili i svetu misu prikazali na nakanu da dobri Bog pod zagor našeg nebeskog zaštnika, svetog bonaventure, biskupa i crkvenog naučitelja, blagoslovi ovu mjesnu crkvu kako bi ovim zahtjev vremenima bila vijena Kristovom evanđelju i svojim životom svjedočila Božju ljubav prema svakom čovjeku, otvarala se životu i bila graditeljicom sretnije budućnosti. Nemali je broj onih koji Banjalučku biskupiju percipiraju kao biskupiju u nestanku. U vjernicima ove mjesne crkve govore kao ostatku ostataka. Istina je da statistički podaci idu u prilog ovakvom razmišljanju i govoru. Naime, od predratnih oko 120.000 vjernika, prošlu godinu zaključili smo se nešto više od 23.000 vjernika. Više od 30 župa broj ispod 200 vjernika, a nemali je broj župa samo s kojom desetinom vjernika, a 5 ispod 10 vjernika. Zasigurno da ovi podaci, gledajući po ljudsku, ne otvaraju vrata realnom optimizmu. No, kada mi god tu misao dođu ovi obeshrabrujući podaci, zahvalan sam na milosti koja moj pogled upravlja na Hrista Spasitelja, koji bijaše prezren, odbačen od ljudi, čovjek boli, vičnom patnjama, od kog svatko lica otklanja. Na njega koji naše bolesti ponese, koji je naše boli na se uzeo. I to sve dok smo mi držali da ga Bog bije i ponižava. Na njega čije nas rane izliječiše. Stoga u tom pogledu koji snaže vjeru, zajedno sa svećenicima i povjerenim vjernicima, želimo svjedočiti ljepotu suobličenja s Kristovim patnjama. Jer on će preobraziti ovo naše teško stanje i suobličiti ga tjelesom i slavnome. I upravo toj vjeri temelji se naša nada, da će iskljivati mladica iz panje jesera, da će izanak izbiti iz njegova korijena, da će jauke zbog umiranja nadjačati plač novorođenih. Davno je veliki Tertulijan ustvrdio da je krv mučenika sjeme novih kršćana. Tako isto i mi vjerujemo da će tolika prelivena krv mučenika ove mjesne crkve roditi novim životom. Da naši mučenici koji su bez zadrške svjesno prihvatili da budu Božje zrno koje će biti bačeno u zemlju isuniti, neće ostati besplodno. Da će Božjom milošću u svoje vrijeme roditi obiljnim plodom, te da će iz krvi, bola i pepela niknuti novi život, roditi se nova duhovna zvanja za koja se ova crkva svakodnevno Bogu moli. Za vrijeme službenog pohoda limena u dikasteriju za svete dobili smo na uvid stanje pojedinih kauza. Banjaluška biskupija dobila je 9. prosinca 2014. godine Nihil Opsat odobrenje Svete Stolice da povede diecezanski proces za četvorcu svećenika ubijenih i Novim Fidei za vrijeme Drugog svjetskog rata. Odlučili smo se da po ovom pitanju radimo sustavnije i zauzetnije, ali da otvorimo proces i za imodiju vidi ubijene svećenike i sestrodovnicu u Domovinskom ratu. Molimo se vjernike da ovaj naš blagoslovni rad prate svojom molitvom. Još jednom se vas iskreno i radosno pozdravljam. Želim vam ugodan boravak u Banja Luci i na Odmorijatu. Nadam se da ograničenost naših kapaciteta neće biti otežavajući faktor za plodonosan rad ovoga zasjedanja. Bog blagoslovi ovo naše zajedništvo i rad. Bilo sve na veću slavu Božiju, te duhovnu i svaku drugu korist povjereni nam vjernicima. Slavi Boga pjevajući, slavi Boga svirajući, jer je divno Boga slaviti, slavimo ga skupa ja i ti. Tad novo nebo pokazat će ti Bog i tu ćeš skupa sa njim ostati. Nestat će zemaljskoga života tvog, sve za trenutke zaboravit ćeš ti. U novo nebo
Slavi Boga pjevaju ljudi, slavi Boga sviraju ljudi, jer je divno Boga slaviti, slavimo ga skupa ja i ti. Tad novo nebo pokazat će ti on, i tu ćeš skupa sa njim postati. Nestat će zemaljskoga života tvoj, sve zle trenutke zaboravit ćeš ti. U novo nebo hajde sa mnom ti, Bog će nam pružit mnogo radosti. U novo nebo hajde sa mnom ti, novo nebo to smo ja i ti. U novo nebo hajde sa mnom ti, Bog će nam pružit mnogo radosti. U novo nebo hajde sa mnom ti, novo nebo to smo ja i ti. Splitsko-makarski nadbiskup u miru Marin Barišić proslavio je evo zlatnu misu u crkvi Presvetog srca Isova i Marina u Mlinišu u rodnoj župi u Vidonji kod Metkovića. Pozdravljajući sve nazočne biskupe, evo, biskupe, svećenike, redovnike, redovnice i sve vjernike, među kojima i predstavnike civilne vlasti, nadbiskup Barišić je u uvodu evo, propovjedi izrazio zahvalnost gospodinu na daru evo, 50 godina svećeništva, od kojih je 31 godinu bio u biskupijskoj službi. U ovoj crkvi koja je još bila evo u izgradnji, gospodinu sam rekao, evo me hoću, hoću sa milošću Božjom za odgojati jedno evo dijete, rekao je biskup Barišić, potrebno je čitavo selo, mudra evo neka narodna izreka i to je istina koju evo nosi u svome nekom životu. I bez duha svetoga, bez ljudskih usana ne bi se moglo puno učiniti i naravno da ne bi se ni kruh i vino bez toga ne bi mogao pretvoriti u Kristovo tijelo i krv, pojasnio monsignor Barišić, te pozvao vjernike da na sudjelovanje na svetim misama. Ne možemo bez nedjelje, tako su govorili i prognani kršćanski mučenici prvih stoljeća. Danas za osobit, evo, obiteljski i društveni život, za zdravlje i spasenje naše civilizacije, nadalje još, evo, još i više potrebna sveta misa. Potrebna nam je neradna nedjelja, a još više slavljenička euharistijska nedjelja. S radosnim evo, slavljem Kristovog uskrsnuća, nedjelja postaje prvi dan u novom tjednu, preobražuje naše srce i odnose i bit će sigurno plodonosno, zdravo i na spasenje, evo kazao između ostalog biskupu miru Marin Barišić. A tradicionalno je bilo evo i u svečarskom duhu u župi u Kaštel Kambelovcu, evo gdje je proslavljen blagdan Gospe od Karmela, nebeske majke i zaštitnice. Središnje misno slavlje predvodio je monsignor Franjo Komarca, banjalučki biskup u miru. Istučujući evo kao svoj dolazak iz jedne, kako i sam kaže, u mnogim očima otpisane i opustošene banjalučke biskupije u kojoj je đavao zaigrao pakleno kolo kako bi iskorijenio Kristove sljedbenike i gospine štovatelje, nanovo se zapitao zašto smo danas ovdje. Posvijetio je evo posebce u svome govoru o novom svjetskom poretku koji nameće svjetski, koju nameće evo svjetski moćnici i vladari koji evo žele nekako promijeniti istinske vrijednosti. Biskup Komarca evo rekao kako mise i procesije kao javno očitovanje svoje vjere nije moderno, nije europski. Mnoge europske crkve su evo zatvorene, pretvorene su u nešto drugo. Upravo zato evo misa i procesija kao jedno svjedočanstvo koje šalje poruku svakog evo slučajnog prolaznika i turista da okupljanje oko Gospe Karmelske koju su evo nam je preoci isklesali i ostavili nastavlja evo se graditi civilizacija ljubavi i koja je važna za kršćanske korijene. Monsignor Komarca u zanosu je nastavio: naš cilj je nebo, ne Kašteli, ne Split, ne Beč, ne Berlin, već nebo.
Javno, evo, čašćenje kroz brojne gospina svetišta u Hrvatskoj, suvremenoj povijesti i našem hrvatskom narodu, odnosno su na neki način ostavili etiketu da smo mi marijanski narod. Rekao je još možda i velike riječi. Znate što su mi, kaže biskup Komarce, znate što su mi rekli u brojnim razgovorima koje sam vodio nakon rata sa vrlo utjecajnim tadašnjim, a i današnjim svjetskim političkim vođama na različitim mjestima, ali vidljivo sa istom strategijom. Oče biskupe, ima nekoliko naroda u Europi gdje je utjecaj katoličke crkve prejak. Moramo razvodniti taj utjecaj. To je poljski narod, irski, slovački, nešto malo litvanski, a posebno hrvatski narod. Zaključili smo da je utjecaj katoličke crkve kod Hrvata u Bosni i Hercegovini toliko jak da ga ne možemo razvodniti, već ćemo ih fizički raseliti i iskorijeniti iz Bosne. Te paklene, evo, strategije današnjih sluga Sotone odvijaju se pred našim očima, ali evo, ja gledam vas, kaže biskup, koji evo svojim prisutnošću tu u procesiji ostvarujemo evo Božju strategiju spasenja svih, pa i oni koji su protiv njega. Na kraju mise u blagoslovu djece, na kraju misnog slavlja, biskup Komarca ponovio je poput lijeka potrebu jedne nade. Tko voli djecu, tko želi djecu, taj je na Božjoj strani, taj ima budućnost. Taj voli svoj narod, svoj rodni kraj, svoju domovinu. Budućnost pripada onima koji vole i opredijele se za život, kazao između ostalog biskup u miru monsignor Franjo Komarica. A radijski, evo idemo i do Dubrovnika, naime dubrovački biskup Roko Glasnović primio je u biskupijskoj palači u Dubrovniku Marijana Gubinu, autora knjige 260 dana, u kojoj je opisao evo stravična iskustva koje je kao 10-godišnje dijete proživio sa svojim obiteljima u okupiranom Dalju u Slavoniji. Gubina je biskupu zahvalio što ga je primio te ga upoznao sa filmom koji se snima na temelju njegove knjige i koji je trenutačno u fazi postprodukcije te bi trebao biti završen do kraja ove godine. Spomenuo i predstavu koja nastaje na temelju knjige. Posvjedočio je također o tome kako je oprostio svima koji su mu nanosili zlo, te da mu to daje snagu za život i djelovanje u životu evo svoje crkve kao i šire društvene zajednice. Biskup je saslušao njegovo životno svjedočanstvo i zahvalio mu na tome što nakon svega što je proživio može svjedočiti vjeru i temeljne ljudske vrijednosti. Evo, na susretu je još i sudjelovao generalni vikar monsignor Ivica Pervan. A svečano je bilo i u Tomislavgradu, naime na svetkovinu svetog Ilije i proroka i zaštitnika Bosne i Hercegovine, proslavljena je evo, u samostanskom duhovnom centru svetog Karmela, sveti Ilija na Buškom jezeru kod Tomislavgrada, misno slavlje koje je predvodio porečki i pulski biskup naš Ivan Štironja uz koncelebraciju svećenika iz Duvanjskog i Posuškog dekanata je izvijestila je informativna katolička agencija. U homiliji biskup Štironja kazao je kako je potrebno svakodnevno tražiti Božje lice jer je to smisao i cilj kršćanskog života. Evanđelje pretočiti u život visok je cilj i najveći uspjeh svakog kršćana, istaknuo je. Zasigurno se sjećamo Isusova poziva učenicima da pođu u osamu i da odmore i što je još važnije u osami i tišini da susretnu Boga. To je smisao i ovog našeg okupljanja i našeg zajedništva. Osjetiti blizinu Boga i poslušati što nam to kaže i koje upute nam daje da izvršimo njegovu svetu volju, naglasio je biskup Štironja. Nadovezujući se na Ilino iskustvo, naglasio je da nije lako kada damo sve u svome poslanju, a na kraju ništa ne osjetimo da ima evo neki plodova. Nije lako kad student završi studij sa odličnim uspjehom, ali na kraju nema posla. Nije lako kad roditelj uloži sve u svoje dijete i završi školu, izgradi kuću i sve uloži u njega i onda
ostane sami, evo, primijetio je biskup Štironja. Vjernicima je na kraju evo poručio: ne dopustite da nas zaslijepi obećanje ovoga svijeta i potreba ovozemnoga, potreba našeg tijela. Naša glavna potreba je vječnost. Naša duša treba vječnu radost i vječni mir. To su naše potrebe. Svijet u kojem živimo nudi raj i pakao. Dobro otvorite oči i opredijelite se za rajske istine i prave vrijednosti, istaknuo između ostaloga biskup Štironja. A je li nudizam pozitivan ili negativan? U emisiji Hrvatskog katoličkog radija u rubrici Halo veličasni objasnio nam je veličasti Damir Ocvirk. Pa evo, zamolit ću kolegu Ivana Raguža da nam pusti kratko ovaj dio gdje on govori upravo o nekim izazovima evo ljetnog razdoblja i možda i mi nekad promislimo kako se evo ponašati i na plaži ili u ovim ljetnim vrućinama. Biskup Splitsko-makarski Petar Šulić lijepo je u svom članku Moralno vrednovanje nudizma o tome pisao, gdje je zapravo prvo počinje pozitivno, dakle jedan pozitivan pogled na golotinju, gdje kaže da sama u sebi golotinja nije ni zla ni nemoralna, nego pozitivna stvarnost. Koliko god je ranjena istočnim grijehom, ona nije ponižavajuća, senzualna, nečista ili nekršćanska. Voli smo se rodili i kao takve stvoritelj nas je pozvao na život. No to ne znači da trebamo svakodnevno živjeti goli. Prirođeni stid i k tome još onaj stečeni, to nam ne dopuštaju. I tu sad on počne govoriti o jednoj takozvanoj razumskoj golotinji, gdje se golotinja ne promatra s nikakve perspektive ljudske uzbuđenosti. To je, znači, kada, ne znam, idemo liječniku, kad se kupamo, kad vršimo osobnu higijenu, i u konačnici razumska golotinja je ona golotinja gdje se muž i žena u sakramentalnoj ženidbi skidaju jedan pred drugim da bi imali legitimni bračni čin kao znak darivanja jedni drugim. No, nastavlja dalje da čovjek ima i onu prirođenu stidljivost pokrivati svoje tijelo. U članku kaže da evo, potpuna golotinja na ovaj način, kao što je malo čas objasnio, nije potrebna za kupanje ili sunčanje. I zato čovjek je u prirođenom stidljivošću pokriva svoje tijelo. Kaže, budući da potpuna golotinja na suncu i vodi nije po sebi ni nužna ni potrebna, onda ni nudizmu nema mjesta, jer ne vodi računa o ranjenoj ljudskoj naravi koja se osjeća i na planu tijela i seksualnosti, jer je u našoj zapadnoj kulturi normalno i moralno biti više ili manje obučen, a ne potpuno gol. Evo zato za kupanje odijevamo ili kupače kosim ili kupače gaće. I možda najjednostavnije za zaključiti njegovim riječima, nudizam promiče i uziže golo tijelo, a ono nije ni indiferentno ni nevino. Golotinja u sebi nije erotika, ali može voditi k seksualnoj atrakciji. Barem u našoj kulturi živo golo tijelo redovito je povezano sa seksualnim porivima i željama. Upravo stoga kršćanski moral ne može prihvatiti nudizam kao nešto što je vrijedno ili barem moralno indiferentno, već pokazuje na njegov negativne strane vrlo opasne za čovjeka i njegov moralni život. U kršćanskoj perspektivi tijelo izriče osobu i zato je i potpuna golotinja rezervirana samo za trenutke posebnog intenziteta u kojima se dvije osobe vezane ljubavlju i zajedničkim životom u sakramentalnoj ženidbi jedno drugome potpuno predaju. I naši su biskupi 1981. godine napisali jednu izjavu o nudizmu gdje naše vjernike u Hrvatskoj potiču da ne slijede loš primjer nekih stranih i domaćih turista i da promiču zdrav ukus i pristojnost. Evo, ovako jednostavno piše
pokojni pomoćni biskup Petar Šolić o nudizmu. Dakako da, da kada govorimo o grijehu, ne smijemo zaboraviti, govori o grešnim prigodama, jer svaka grešna prigoda onda nas može povući u grijeh. Pa tako da ako za neke nudistička plaža može predstavljati grešnu prigodu, treba se toga kloniti kako bi imali čist pogled, čiste misli i kako bi zadržali čistoću svojega srca. Osobito je to važno za one osobe koje žive u braku ili koje su evo zavjetovale čistoću, kako bi mogli održati evo čistoću svojega srca, svoje misli i u konačnici i svojega tijela. Treba se kloniti svake neuredne grešne prigode. Franjevački samostan u Širokom Brijegu je uputio poziv vjernicima da pokažu poštovanje prema svetom prostoru i obredu svete mise odgovarajućim odjevanjem. Evo, istaknuto je tijekom nedjeljne mise. Cilj poziva je osigurati da crkveni prostor bude mjesto dostojanstva, molitve i duhovnog sabiranja za sve vjernike koji sudjeluju u bogoslužju. Ljetno vrijeme i vrućina može nas odvući od evo čednog i pristojnog odjevanja prilikom dolaska na svetu misu. Budimo evo svjesni da su prostoru evo župnog ureda, a nada sve u crkvi i crkvenom dvorištu, evo budimo pristojno obučeni. Objavljeno je iz Franjevačkog samostana u Širokom Brijegu, a sličan poziv upućen je evo i ovih dana i iz drugih hercegovačkih župa. Tako primjerice župni ured iz Čitluka isto u obavijestima vjernicima navodi ljetno vrijeme kao izazov zbog kojeg često zaboravimo na pristojno odjevanje. Budimo svjesni da u prostore župnog ureda, a iznad svega u crkvu na nedjeljnu svetu misu, budemo pristojno obučeni. A isto tako je i župnik Don Ivan Turudić iz župe Svetog Ivana Apostola Evanđeliste u Mostaru u župnim obavijestima također napomenuo svim župljanima da za vrućih ljetnih dana zadrže dostojanstvo svoga tijela i prostora u kojemu se evo nalaze, kao i po pitanju državnih institucija, tako i još više za crkvene prostore vrijedi pravilnik evo ili pravilo prikladnog odjevanja koje iskazuje poštovanje prema prostoru u kojem se boravi, ljudima koji se tu susreću i naravno onome zbog kojeg se tu i događa sve, a to je Isus Krist Gospodin. U tom smislu evo želio sam malo i potaknuti i nas promisliti da pripazimo na koji način se odjevamo kad idemo u sakralne prostore, posebice crkvene euharistijska slavlja na nedjeljne i blagdanske mise. Može u nastavku jedna evo glazbeni može jedan glazbeni predah, Ivane, hvala. Gledam ove ljude, gledam svoju braću i pitam se, Bože, zar ti izabra mene da budem primjer njima? Pogledaj, o Bože, pogledaj svog slugu, pomozi mu ti i reci, Bože moj, što znači suza u oku brata moj? Bože moj, kad čujem grijehe protiv sina tvoj, Bože moj, što mi je činiti, reci u času to. Bože moj, usliši molitvu djeteta stvora svog. Bože moj, što mi je činiti, reci u času to. Bože
Radijski ćemo prošetati do Tomislavgrada i Rame. Naime, vjeroučitelji Splitsko-makarske nadbiskupije predvođeni predstojnicom Kakseskog ureda Splitsko-makarske nadbiskupije profesoricom doktoricom Jadrakom Garmaz boravili su na izletu u Tomislavgradu i Rami, objavljeno je na mrežnim stranicama Splitsko-makarske nadbiskupije. Vodič vjeroučitelj je bio Jerko Župa. Na izletu je vjeroučiteljima govorio o povijesti Bosne i Hercegovine. Dolaskom u Tomislavgrad pozdravio ih je fra Hrvoje Miletić i govorio im o pripremama za proslavu evo njihovog zaštitnika Svetog Nikole Tavelića, kao i za proslavu 100. godine od postavljenja kamena temeljca za izgradnju crkve. Vjeroučitelji su zatim posjetili Franjevački samostan Svetog Čirila i Metoda iz 40. godine i razgledali zbirku koja sadrži predmete prikupljene prilikom misionarskog rada Franjevaca iz Tomislavgrada u Kongu, gdje su evo prisutni više od 40 godina. Predmeti predstavljaju pojedine elemente vjerovanja, običaje i života domorodaca. Te je predmete narod često evo poklanjao misionarima kao znak i simbol obraćenja. U muzeju su razgledali zbirku gospodarstva i domaćinstva, etnografsku i sakralnu zbirku. Nakon obilaska muzeja posjetili su i župnu crkvu gdje su imali evo prigodu vidjeti djela Vlahe Bukovca Isus prijatelj malenih. Nakon Tomislavgrada vjeroučitelji su posjetili Ramu gdje su evo misu slavili u kapelci Svetog Petra koju je predvodio don Ivan Zovko, vjeroučitelj i župnik župe prečestog srca Marijinog u Splitu. Uslijedio je evo i zajednički ručak u prostorijama samostana gdje je vjeroučitelj pozdravio domaćin gvardijan i župnik fra Andreja Jozić koji ih je kratko upoznao sa povješću i značenjem samog poluotoka na kojem je evo samostan i smješten. Fra Julijan Mađar protumačio im je bremenitu povijest toga kraja. Upadom osmanlinskih snaga 1687. godine samostan je razrušen i zapaljen, a frati bježe u Sinj noseći sa sobom sliku Gospe Ramske ili Majke Milosti. Tek 1942. jer kasnije isto se dogodilo kad su četničke snage ušle u samostan i na samom ulazu ubile gvardijana i vikara čiji zemni ostaci nikad nisu pronađeni. Sve je bilo zapaljeno i uništeno, mnogi su mučeni i prognani. U dvorištu samostana ipak nalazi se Ramski križ, djelo Mile Blaževića, kao spomen na sve ubijene iz 1942. godine. Prikazuje raspetoga, ali i uskrsloga Krista.
U temelju križa ima stečak, a u podnožju su prikazane žene koje plešu kolo kao simbol nade i veselja koji narod nikad nije izgubio. Prikazani su i simboli evanđelista, a na drugom prikazu Krist ima prst uperen u nebo s porukom da je Bog onaj koji ima posljednju riječ, ali i posljednji sud. Druga skulptura koja se ondje nalazi je delo Kuzme Kovačića. Prikazuju divu Grabovčevu, a inače diva Grabovča je bila mučenica i svjedokinja vjere na koju je i danas, evo i kako živi spomenik, naročito evo koji se slavi prve nedlje nakon Svetog Petra i Pavla, kada vjernici hodočaste na njezin grob i mole za hrabro i autentično svjedočanstvo vjere. Nedaleko se nalazi još jedno djelo Kuzme Kovačića, a to je Posljednja večera. Za okruglim stolom Posljednje večere jedno mjesto stoji prazno. Ono je za svakog od nas. Ako želimo biti u zajedništvu sa Isusom, moramo sjesti kraj učenika bez aurole Jude, te prihvatiti u ljubavi sve ono što je nama ljudima i nije uvijek nekad lako prihvatiti. Ondje se nalazi djelo Mile Blaževića, Ramska majka. Simbol i spomena sve one majke koje su bile evo primorane i 42. i drugih godina slati djecu u nepoznato kako bi ih spasli od sigurne smrti. Od mnoštva djece čak je 701 poslano nadbiskupu Alojziju Stepincu i tako spašeno od smrti. Župna crkva je još iz vremena Austro-Ugarske i posvećena je uznesenju Blažene Djevice Marije, a kroz povijest više puta je spaljena i rušena. Evo za kraj su vjeroučitelji posjetili muzej Franjevačkog samostana Rama Ščit, koji je kroz povijest imao razne uloge. Od sjedišta župe i samostanske škole do komunističke kaznionice, sjedišta milicije i mjesnog ureda, da bi nakon potopa i urušavanja bio obnovljen i rekonstruiran. Kroz evo postavu su imali evo priliku vidjeti i tradicionalne i nošnje, alat za rad i pribor za svakodnevni život, kao i prikaze tradicionalnih biljaka i životinja ovoga kraja. Evo, izvijestila je Katolička tiskovna agencija i ovo je jedna fina suradnja između susjedne Dalmacije i Hercegovine. A u prostorijama Bošnjačkog instituta u Sarajevu, evo, nedavno je predstavljena knjiga Hansa Kinga pod naslovom Islam, prošlost, sadašnjost, budućnost. U izdanju Dobre knjige, koja ima evo 1035 stranica tvrtog uveza, a preveo ju je profesor povijesti filozofije Avdija Alibašić, a teološki recenzent je dr. Enes Karić, akademik i umirovljeni profesor Fakulteta islamskih nauka u Sarajevu. Na početku evo predstavljanja knjige sve nazočne je pozdravio i direktor izdavačke kuće i pročitao je pismo njemačkog katoličkog promotora dijaloga Josefa Kišela, čiju knjigu o abrahamskim religijama su evo preveli bosanski Franjevci. On je pohvalio Kinga što je svojim evo djelovanjem skrenuo pozornost na mirovni potencijal religije. Evo, predstavljač je bio prvi i dr. Himo Neymarlija, umirovljeni profesor sociologije na Fakultetu islamskih nauka, koji je izrazio evo divljenje što je katolički teolog napisao knjigu o drugoj religiji, evo koju su možda nekoć iz njegove perspektive smatrali možda i nekom prijetnjom. Pohvalio ga evo što je tako pridonio ispravljanju krive slike možda o islamu na zapadu, a samu pojavu ovog prijevoda ocijenio je kao vrlo važnim dijelom. Govoreći dr. Enes Karić istaknuo je da među muslimanima ove zemlje se širi nekad uvjerenje da mogu evo svoju vjeru prakticirati u sekularnoj državi, a Evropljane evo uvjerava da muslimani ipak nisu njihova prijetnja. On je evo i pohvalio otvorenost dijaloga sa islamom muslimanima na drugom Vatikanskom saboru. Iako King traži više slobode i pluralizma u državama sa većinskim muslimanskim stanovništvom, on islam također oslovljava kao svjetsku vjeru čiji se pripadnici evo nadaju Bogu.
On djelo posebno preporučuje evo i studentima i profesorima u vrijeme kad se evo opet bude pred opasnostima nekih brojnih hegemonija i totalitarizama. Alen Kristić skrenuo je pozornost na Kingovu evo trilogiju koju je on pisao o judaizmu još 91. do 99. kršćanstvu 94. i 99. i islamu 2004. On predlaže da od autora naučimo propitivati paradigmu iz prošlosti. Inače, evo, Hans King je u Sarajevu 2009. godine održao dva predavanja, od kojih jedno na Fakultetu islamskih nauka, jer i tada sadašnji evo, mladi profesor FINA, Fakulteta islamskih nauka, doktor Orhan Jašić, koji je završio gimnaziju Katoličkog školskog centra u Tuzli, priredio je pod vodstvom evo, upravo jednog drugog profesora disertaciju doktorsku s naslovom evo, učenje islama u teologiji Hans Kinga. Treba kazati evo za katoličke slušatelje i čitatelje da je Hans King bio švicarski katolički svećenik i profesor teologije u Tübingenu, kojemu je 1974. oduzeto pravo predavanja teologije mladićima koji se spremaju za svećeničku službu. Razlog je njegova knjiga Nezabludiv. Jedno pitanje u kojem je zanijekao papi i općim koncilima nadležnost da definiraju vjerske istine zbog evo zastarjele neke formule kojim se evo služe pape i opće sabori određenog vremena po Kingu. Tada je bio kardinal Franjo Šeper kao prvi prefekt kongregacije za nauk vjere i on mu je izdao rješenje da se definirane istine mogu u promijenjenim okolnostima nanovo tumačiti, ali ne dokidati. Kingu nije nikad izdana suspenzija od svećeničkog djelovanja, ali mu je teško palo što mu evo neke kolege poslije toga su odrekli pravo da može se zvati katoličkim teologom. I za kraj, evo, na sprovodu i misi kada je umro, odnosno na misi u župnoj crkvi Svetog Ivana evanđeliste u Tübingenu 14. travnja 2021. čitana je molitva vjernika koju on sam sastavio, a mnogi njegovi prijatelji žalili su se što im je bilo zabranjeno sudjelovati na misi zbog tada pandemije koronavirusa. Misu je vodio župnik Wolfgang Gremer, koji je ispripovjedao kako je bolesnik prilikom primanja sakramenta umirućih ili bolesničkog pomazanja molio s njim Oče naš. Prisutni evo i predsjednik tada pokrajine Baden-Württemberg Wilfred Krišman u svom nastupu istaknuo je kako mu je evo pokojnik pomogao kod osobne krize vjere. Donosi evo Katolička tiskovna agencija, a opet evo na kraju mogu kazati da ostaje jedno pitanje u zraku, je li Hans King ostao u vjeri? Poštovani slušatelji, evo 13:28, toliko smo evo pripremili za današnju 43. emisiju Živi mostova. Možda još samo da najavim da će za sada, za vikend, u subotu 27. srpnja u 10:00 u katedrali Marije Majke Crkve u Mostaru biti jako svečano. Naime, mladu misu ima mladomisnik don Mato Puljić i vjerujem kako je jeli i župnik don Josip Gal i svi ostali pomogli u pripremi ove svečane mise koja će, vjerujemo, proteći u lijepom okruženju kako za mladomisnika don Matu i njegovu obitelj, ali i sve župljane iz naše katedrale. I mi mu s Mostarske panorame želimo evo sve svečano i nadalje uspješan rad. I uz tu najavu možemo evo i kazati vama, poštovani slušatelji, da vam želimo sve najbolje i pozdravlja vas evo Zoran Zekić, urednik i voditelj, kao i kolega za Mix Pultom Ivan Raguž. Do sljedećeg četvrta, srdačan pozdrav i živjeli!